već više od 50 godina. Prošle godine smo obilježili tu jednu veliku godišnjicu. Redovito dolazimo ovdje na dječji odjel Bjelovarske opće bolnice i provodimo radionice, pričaonice za djecu koja su trenutno hospitalizirana na tom odjelu kako bi im uljepšali te dane koje ne provode u bolnici. U tu svrhu smo organizirali ovo današnje druženje, a to je promocija slikovnice Dr. Crveni nos, autorica Jelene Pervan i Nikolina Manojlović-Vračar, koje će evo ovoj okupljenoj dječici predstaviti tu slikovnicu. Ja sam Nikolina Manojlović-Vračar. A ja sam Jelena Pervan i mi smo autorice slikovnice Dr. Crveni nos. Kako je tekao sam proces stvaranja ove slikovnice? Pa, sam proces je tekao tako da udruga Klaunovi doktori Crveni nosevi djeluju redovito po hrvatskim bolnicama, donose smijeh djeci bolesnoj. I meni je pala ideja na pamet da bi mogli nekakav poklončić osmisliti za djecu, napraviti neku priču o njihovim dogodovštinama i tome kako biti izgleda liječenje Klaunova doktora. Napisala sam priču, a onda je to neko trebao i naslikati, pa smo našli neko ko zna crtati. Pa nam je Nikolina priču oživjela, stvorila lik, noska i tako smo krenule. I kako to da ste evo danas sklopile suradnju s knjižnicom Petra Preradovića, da ste izdvojile svoje vrijeme i došle ovdje bolesnoj djeci? Ajde, Nina, ti. Pa knjižnica u Bjelovaru, ja u stvari jako puno surađujem sa dječjim odjelom, jako lijepo i puno radi s djecom i ovo je sad već ne znam koji književni susret na kojem sam bila povodom raznih tema što ili berba priča ili dječje predstave ili književne susrete organiziraju, pa ovaj put nisam toliko bila povod ja koliko je bila Jelena koja je napisala ovu priču, ali ne samo ovog. Jelena je do sad izdala 7 knjiga, a tako je mlada i mislim da je to bilo dovoljno vjeruški da je pozove na dječji odjel da se predstave sve njezine knjige koje je do sad napisala, a ja sam popratna pojava. Svaka čast. Ugodna popratna. Hvala.